Dobro večer, dame i gospodo, sve vas od srca pozdravljam. Moje ime je Petar Barun, a do mene sjedi ovdje uvaženi teolog, dr. Tonči Matulić, profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. S njim ćemo se družiti u novoj akademskoj godini. Na početku ovog našeg okupljanja izražavam osobnu zahvalnost i radost što se odazvao da zajedno s nama bude suputnik u tumačenju Ivanova evanđelja. Ja se nadam da ste dobili, osim pozivnice, i onaj dopis u kojem se nalazi programski, na neki način, okvir ovih naših susreta koje ćemo nastojati iz susreta u susret obogaćivati, odnosno neke stvari uštimavati, jer je nemoguće možda da se razumije cijeli koncept u samom početku. Koji je smisao zapravo ovih naših susreta i koji je cilj? Jedan od ciljeva je da svatko od nas ovdje koji se nalazi na ovom skupu bude dionik ovog našeg susreta. U dopisu sam napisao što to znači biti sudionik. Ponajprije uzeti Ivanovo evanđelje u ruke i prije zajedničkog susreta osobno proučavati odabranu Božju riječ. Večeras je to bilo prvo poglavlje iz Ivanovog evanđelja. Nama je nemoguće ovdje, dakle, u jednom kratkom vremenu dati svu dubinu, svu dužinu ovog poglavlja, odnosno tek ćemo dati neke ključeve, odnosno predavač, izlagač će dati određene ključe za razumijevanje Ivanovog evanđelja, odnosno odabranog teksta, ulomka. Petre, hvala. Dragi prijatelji, sve vas od srca pozdravljam. Odgovor na pitanje čemu jedno ovakvo evanđelje, kakvo je ovo po Ivanu, i napose čemu ovakvo jedno otvaranje, proslov, prolog, uvod u evanđelje daje odgovor samo evanđelje po Ivanu. Sjećamo se one epizode o kojem nam svjedoči 20. glava Ivanovog evanđelja, o odsutnosti tome zvanog blizanca i onda prisutnosti tome zvanog blizanca kad se uskrsli gospodin javlja svojim učenicima. I prije nego li nam samo evanđelje da odgovor čemu ovo evanđelje, ovakvo, zvano po Ivanu, i čemu ovakvo otvaranje, ovakav uvod u jedno evanđelje. Prije nego li čujemo to, zaključuje se taj događaj Isusove uskrsloga gospodina i susreta sa njegovim učenicima, napose, evo, u nazočnosti ili prisutnosti tome, budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Evo, malo je reći da je sva Biblija
gledom na vjeru. Ona jest i Sveto pismo, i Božja riječ, i sebe priopćenje, i sebe očitovanje Božje, Božja objava, samo za onoga tko vjeruje. Samo vjera osposobljuje da se ta riječ oslovi kao Božja riječ, kao Božji govor nama, kao Božje otkrivanje i Božje očitovanje nama. Dakle, mi smo ovdje u situaciji da nas s jedne strane ova Božja riječ zaogrnuta u ovakvo ljudsko ruho, u ovakav ljudski izričaj kojega onda možemo razumjeti, pa nas onda temeljem tog našeg ljudskog razumijevanja odvlači na razne strane s obzirom na asocijacije, s obzirom na ono što već znamo, što smo već pročitali, u što smo već upućeni, pa bismo investirali sada mi sve to naše znanje, to naše iskustvo, te naše doživljaje, da bismo svatko dao neki doprinos u tumačenju ovoga. No, i tako se može to raditi. Ipak, nije ovo materijal za asocijacije. Nije ovo materijal tekstualni, literalni, književni, teološki, vjerski, svetopisamski, koji bi imao za svrhu cilj drugo doli probuditi vjeru. A s druge strane, paradoksalno, da bih osluškivao ovu riječ kao riječ vjere, kao riječ koja budi vjeru, koja potiče vjeru, koja rasplamsuje vjeru, nešto već u sebi moram imati. Neko pitanje na kojem ne znam odgovor, neku zagonetku na koju ne znam rješenje, neki pogled u kojemu ne razabirem lik. Dakle, treba već postojati neko traženje, neko pitanje, neko poniranje. A s druge strane, jednoznačno i neuklonjivo služba, funkcija, poslanje, svrha ove riječi jest probuditi vjeru. I to ne da bi se gledalo, nego da bi se vjerovalo. Da bi se vjerovalo, a ne gledalo. E sad, naravno, jer smo mi takva bića, što ćemo s gledanjem? Što će do nam oči?
ako je već priča i o riječi koju valja izgovoriti, imamo organ pomoću kojega možemo onda govoriti. Dakle, ne možemo baciti se po strani i zanijekati važnost i vrijednost toga da gledamo. Na svu sreću da idemo u velikim dinosaurovskim koracima naprijed, vjera je gledanje. Dakle, vjerovati znači gledati. No, to kad kažemo da vjerovati znači gledati, onda podrazumijeva da onu riječ koju smo primili, onu riječ kojoj smo povjerovali, mi vjerujemo ovoj riječi koja se nama navješta. Mi vjerujemo ovoj riječi koja nam daje ovo svjedočanstvo. To vjerujemo. Da je to vjerodostojna riječ, istinita riječ. Da je to nama posredovana i u nama odjekujuća Božja riječ. Dakle, ne možemo drugačije. Dakle, to što nam sada dolazi po riječi ovih koji nam prenose Božju riječ, koji nam daju svjedočanstvo Božje riječi, omogućava nam vidjeti. Vidjeti. Jer vjera jest gledati, vidjeti. Što? Isus je pred svojim učenicima zaključuje 20. glavu ovo evanđelje, učinio je i mnoga druga znamenja koja nisu zapisana u ovoj knjizi. I sada. A ova su zapisana da vjerujete. Isus je Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegov. Zato je to tu. A ne da bismo se svađali koju vrstu skakavaca je Ivan jeo u pustinji. Oko toga ne treba potrošiti niti jedne minute. U konačnici daj mu si botaničarima, zoolozima prostora da i oni nešto rade. Sav fokus navještaja ovdje pred nama u Ivanovom evanđelju jest Isus o kojem ste čuli govorit i iz poganskih, a ne samo svetih spisa. To vam je Krist. To vam je Sin Boži. Da povjerujemo da je Isus Krist, Sin Boži. Na pitanje kako ćemo to povjerovati? Kako? Evo. Napisat ću vam ovakav spis. Ovako ću vam ga napisat da bih vam posvjedočio da je on Krist, Sin Boži. Da biste vi povjerovali. Da kaže, Ivane, povjerovao sam.
vjerujem. Ali da znaš da ne vjeruješ Ivanu, nego onome svjedočanstvu što ga Ivan daje. Onoj istini koju Ivan posvjedočuje. Isus je Krist, Sin Boži. I koji u njega vjeruju, imaju život. I taj život je, znamo, vječni život. Život koji je, sad ga možemo početi osjećati kako u prologu je svjetlo, istina. I koji se nastanio među nas. Vjera. Da povjerujemo, da povjerujemo da je Isus o kojem ste čuli govoriti, o kojem sami puno toga znate, da je On Krist, Sin Boži. I u digresiji neka bude rečeno, ima jedna lijepa stvar na koju je izgrađena cijela zapadna praktična filozofija, a to je vrlina, navika. I koliko god je to dobro da čovjek stječe dobre navike, dobre vrline, dobra duševna stanja koji mu olakšavaju onda rutinski odrađivati. Marljivo ga ne treba tjerati da ide raditi. Pošteno ga ne treba nagovarati da bude pošten, sada nabrajajte dalje. Ali takva navika je prokletstvo na tlu vjere, jer smo mi već naviknuti na tog Isusa. I kako sada taj Isus da bude meni Krist, Sin Boži. I svatko, mnogi, počev od sebe kaže, on jest Krist. Vjerujem ti si Krist, Sin Boži. Ali onda otkrivamo sebe u toj našoj naviknutosti, u toj pripitomljenosti njega, Boga živoga, naviknutosti na izgovorenu riječ koja bi trebala mene pogađati upravo kao Božja riječ, koja bi kao Božja riječ trebala mijenjati moj život, preobražavati moj život. Upravo to da u meni porađa vjeru. Jer znamo da je dovoljno mrvicu vjere. Tolika mrvica vjere da se ne mora niti prostim okom vidjeti, a da bismo premještali gore. Eto, tako nas Evanđelje po Ivanu u svome prologu pred pitanjem složenosti, zahtjevnosti, puno ključnih riječi, puno duboke teologije, kolosalne, zapravo vraća na ono zašto to je tu. Zato da bismo mi povjerovali da je Isus o kojemu ste puno čuli govoriti, o kojemu i vi sami ste puno pričali drugima, da je On Krist, Sin Boži i da tko u njega vjeruje ima život vječni. I da mi, evo ovdje na ovom našem zborovanju, ovom našem bratsko-sestrinskom susretu
mognemo upravo to buditi vjeru. Međusobno buditi si vjeru, našu zajedničku vjeru, ali onda i osobnu vjeru koja može onda za svakog od nas na osobnoj razini u najdubljoj intimi svoga srca, nutrini, skandirati, doživljavati, proživljavati ono što nam Božja riječ koju slušamo, ex auditu iz slušanja Božje riječi, što nam ona zapravo onda toj vjeri govori, kako tu vjeru hrani, kako je osposobljuje, osovljuje je na noge, jača je, krijepi je, da mogu onda rasti u toj vjeri. Jednostavno da stvorim u sebi taj novi život iz vjere, da vjera koja onda me u potpunosti osposobljava za vjerske stvari, za vjersko izražavanje, vjersko osjećanje, vjersko dodirivanje, da onda mognemo zajedno to već i ovdje međusobno i provjeravati kako se vjerom gleda, kako se vjerom sluša, kako se vjerom miriše, osjeća, odnosno kuša, pipa. I da se, dakako, ne bismo krivo razumjeli da je zabranjeno ili suvišno ostati uz tekst, pitati se o tekstu, razmišljati nad tekstom. Naprotiv, u tome jest, u tom ruhu, u tom tekstu, tako kako nam je dan sama Božja riječ. No ono na što se ovdje cilja, jer i Matej i Marko i Luka su o Isusu ispričali, dakle, neka Matej, Marko i Luka budu mi, svašta smo o Isusu čuli, sve što se o njemu moglo ispričati, ispričali smo puno toga, ali gledajte, govori se o Isusu, govorimo o Isusu, ali stojimo na mjestu, ništa se ne događa gledom na tog Isusa. Evo, da vam se probudi vjera. Da povjerujete tko taj Isus. I zato mi nije na prvom mjestu važno što Isus govori, što Isus čini, nego mi je na prvom mjestu važno da upoznate tko Isus jest. Tko On jest. Jer kad upoznate tko On jest, onda sve što je rekao, sve što je učinio, dobiva posve novo značenje. To je ono, gledati ga očima vjere, slušati ga ušima vjere, pipati ga opipom vjere, mirisati ga mirisom, odnosno njuhom vjere i kušati ga okusom vjere. I tada taj Isus više nije pripitomljeni neki Isus, to više nije dragi Isus, to više nije blagi Isus, nego to je Sin Boži, Krist, pomazanik, Mesija. To je onaj koji nam daje život, u kojemu jest život, u kojemu smo neraskidivo sjedinjeni s Bogom, koji nas uvodi u to zajedništvo života s Bogom, jer On jest zapravo uprisutnjenje tog života, tog zajedništva, te blizine, te prisnosti. Evo pa neka nam onda, polazeći od Ivanova prologa, se budi vjera, neka nam fokus bude vjera, s jedne strane sto malo nevjere s koje smo ovdje došli, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri, da nam se ona raste, da bismo, evo, pomoću ove Božje riječi mogli tu istu našu onda vjeru jačati, krijepiti. U kojem smislu? Isus jest Krist.
On je sin Boži. On je Boži pomazanik. On je obećani Mesija. On je vječna riječ očeva. On je vječni logos. On je svjetlo istinsko. On je život. On je logos sarksegeneto. Riječ vječna očeva koja je tijelom postala. A, to je on. Tako će nas Ivan i mi ćemo zajedno s Ivanom u tom hodu zajedno s njime, dopustivši da nas on uvjerava, da nas uvjerava. Dakle, da nas uvijek i iznova sve dublje, sve obuhvatnije, sve cjelovitije uvodi u vjeru. Da bi ta vjera u nama progledala, progovorila, prohodala, proslušala. Jednostavno da bi postala uistinu vjera. Taj novi život koji je ne u gledanju, nego u vjerovanju. Evo danas to čudo vjere, ta čudesna vjera koja je dakako djelo i učinak Božje riječi, koja je djelo i učinak same Božje milosti. Ja vam se zahvaljujem što ste došli i što vas kiša nije odagnala. Pozovite i drugi kao što su Filip, Andrija, pozvali druge. Ali najprije svatko od nas da zaživi tu riječ, odnosno da sami kušamo, probamo, vjerom gledamo kako nas je Tonči usmjerio.